Noć vještica ili Svi sveti. Jesu li ova dva događaja povezana? Jesu li ona utemeljena na Bibliji? Ostanite i saznajte. Možda ste vidjeli tokom ovih dana na društvenim mrežama da kruži jedna slika koja govori da Noć vještica ili Halloween nije dobra dok Svi sveti jesu. Ponukani time, mislimo da je vrijeme za još jednu zaboravljenu istinu na tu temu. Krenut ćemo sa Halloween ili Noć vještica. Iako se sa 100% sigurnošću ne zna porijeklo Halloweena, većina skolara slaže se da ona potiče iz keltskog doba, odnosno iz keltskog naroda. Kelti su imali običaj nazvan Samhain, što je označavalo dan između dvije polovice godina. Dakle, Kelti su imali godinu podijeljenu u dvije polovice. Prva polovica ili svjetla polovica bila je ljeto, a druga polovica ili tamna polovica bila je zima. I 31.10. ili 31. oktobra događala se ta tranzicija, dakle, koja je označavala kraj ljeta i početak zime. Pošto su tada dani kraći i tamniji, oni su, Kelti, povezivali to sa smrću. Kelti su također vjerovali da toga dana, 31.10., granica između mrtvih i živih postaje nejasna. Što je to značilo? To je značilo da su mrtvi prelazili iz svog svijeta u svijet živih. Kako mrtvi ne bi prepoznali žive, živi su koristili maske i prerušavali se. Upravo zbog toga imamo danas običaj da za Noć vještica mnogi ljudi, odnosno većinom djeca, nose maske i prerušavaju se u neke druge likove ili bića. Druidi, svećenici, ohrabrivali su ljude da idu u grupama ili parovima od kuće do kuće i prikupljaju hranu kako bi mogli ugoditi tim mrtvim duhovima, vješticama, vilenjacima i drugim bićima koji su došli iz mrtvih i žele nauditi živima. Također, mnogi spiritistički i okultni događaji ili sesije odvijale su se upravo na taj dan. Imamo primjer gdje živi svoje umrle pretke kontaktiraju i traže ih za savjet o budućnosti. Specifično, zanimalo ih je što će biti sa vremenom, odnosno sa urodom. Hoće li biti urod dobar ili ne. Ali također i žene su tražile savjete romantičnog karaktera. Dakle, tražile su savjete tko će im biti budući muž. Bog je vrlo jasan po pitanju kada ljudi traže savjet od umrlih osoba. Mi smo već tu temu vrlo detaljno i iscrpno obradili i taj cijeli serijal pod naslovom Kamon nakon smrti možete pogledati ovdje. No, idemo vidjeti i ponoviti gradivo što Bog izričito kaže na ovu temu. Pa možete otvoriti ponovljeni zakon, 18. poglavlje, čitat ćemo od 10. do 12. retka. Neka se u tebe ne nađe ni jedan koji bi svojega sina ili svoju kćer proveo kroz oganj, tko bi se bavio vraćanjem ili čaranjem, ili gatanjem ili čarobnjaštvom, ili bacanjem uroka ili doznavanjem od duhova ili pogađanjem ili dozivanjem mrtvih. Jer gnusoba je Gospodu tko god to čini. Zbog tih ih gnusoba Bog tvoj i tjera ispred tebe. Mislim da jasnije ne može biti. Dakle, doznavanjem od duhova ili pogađanjem ili dozivanjem mrtvih, kaže Božja riječ. Zatim, ako se pitate otkuda dolazi običaj rezbaranja bundeva, također dolazi iz keltske kulture, upravo s toga datuma, dakle sa 31.10. Oni su rezbarili bundeve sa što strašnijim licem kako bi otjerali te zle mrtve duhove od svojih kuća. Ili drugi razlog je bio, odnosno drugo vjerovanje, je da su koristili te bundeve kao lampu koja bi navodila mrtve duhove do hrane koju su im oni ostavljali. Kada je Rim pokorio keltski teritorij, dijelovi poganskih rimskih običaja sjedinili su se s keltskim tradicijama, odnosno s keltskim poganskim običajima.
Rimljani imaju sličan, možemo reći, blagdan ili festival koji se naziva Dan svih svetih ili Feralija. Utemeljenje svetkovine svih svetih dogodio se 13. svibnja ili 13. 5. 609. godine, kada je papa Bonificije IV. Posvetio hram kao crkvu posvećenu Djevici Mariji i mučenicima. Kasnije u 8. stoljeću papa Grgur III. Mijenja datum ovog festivala i ne samo što mijenja datum, već i širi kome je taj dan posvećen. Dakle, prvo je bio posvećen samo mučenicima i Mariji, a on ga proširuje da je sada posvećen i svim svecima crkve. A mijenja datum sa 13.5. na 1.11. Inače, ako uzmemo riječ Halloween, ona potiče od riječi Hallow i Eve. Hallow znači sveti, a Eve znači noć, što znači noć svetih. I to je bilo 31.10. A 1.11., dakle dan poslije, imamo All Hallows ili svi sveti. Sudjelujući u ova dva festivala, to jest Noć vještica i svi sveti, mi zapravo podržavamo ideje o slavljenju mrtvih, o okultnom i o praznovjerju. Tako da time slavimo tamu, demone i smrt. Upravo ono što je suprotno u Bibliji, svjetlo i život. Mi ako kao kršćani sudjelujemo u ovim aktivnostima, mi zapravo dajemo zeleno svjetlo sotonskim festivalima, što govori da dovoljno dobro ne poznajemo Božju riječ i njegov karakter. I završit ću sa stihom iz Levitskog zakonika, 19. poglavlje, 31. redak. Ne obraćajte se zazivačima duhova i ne tražite pogađače, da ne biste se njima onečistili. Ja sam Gospod, Bog vaš. Dragi moji, bila je ovo još jedna zaboravljena istina. Možda je ovo bio kraći video, ali sve ove detalje o tome zašto upravo ovo nije biblijski, ova dva festivala, ili Noć vještica ili Svi sveti, smo obradili u prijašnjim temama i prijašnjim videima, pa ih svakako pogledajte.